Pjesma Zajedništvo, ljubav i snažno svjedočanstvo vjere, tako bismo mogli opisati jubilarni peti po redu Mladi fest Hrvatska, koji je započeo u petak u župi Svetog Kvirina u Sisku u organizaciji Marijine legije i uz potporu Sisačke biskupije. Ovogodišnji program održava se pod geslom "A s njome su nam došla sva dobra i od ruku njezinih blago nebrojeno", preuzetom iz knjige Mudrosti. Mladi fest Hrvatska organizira se po uzoru na onaj u Međugorju, a središnja poruka jest Isus je smisao našeg kršćanskog života. Da nas on okuplja i da trebamo poći za njim, upoznati ga, slijediti ga. A onda tu je i Marija. Marija je također simbol Međugorja, simbol je i tog okupljanja mladih na tom Mladi festu, pa je tako i kod nas. Evo i mi smo okupljeni oko Marije, majke Isusove, i želimo da nam ona pomogne da još bolje slijedimo Isusa. U ovogodišnji Mladi fest okupljene je uveo predsjednik komisije Marijine legije gospa Snježna iz Petrinje, Vlado Sučec. Uslijedilo je svjedočanstvo Nade Burum, promotorice trajnog euharistijskog klanjanja u Hrvatskoj, te članova Katoličke malonogometne lige. Svoje svjedočanstvo vjere s okupljenima je podijelio i izbornik Hrvatske nogometne reprezentacije Zlatko Dalić. Mislim da Hrvatska nogometna reprezentacija može i treba biti svima jedan uzor, jedan pokazatelj, jedan put kako treba živjeti, kako se treba odnositi prema poslu, jer to je skup mladih ljudi koji imaju u životu sve, koji su u životu riješili svoju egzistenciju, ali kad dođu u reprezentaciju, kad obuku hrvatski dres, oni daju sve od sebe i sve svoje ambicije i svu svoju osobnost, sav svoj ego, oni zaborave i podrede se jednome cilju, a taj cilj je uspjeh, taj cilj je pobjeda, taj cilj je uspjeh hrvatske reprezentacije i sreća hrvatskog naroda. I zato oni mogu biti uzor, primjer kako i što treba i na koji način se odnositi prema poslu. Mladi ljudi, morate vjerovati, morate biti uporni u svojem poslu, u svojim nakanama, jer uvijek se to dobrim vrati. Dolaze teški trenuci, prepreke i onda najlakše je odustati. Nemojte nikad odustati, borite se, tražite svoj put, a dragi Bog će uvijek biti uz nas i pomoći nam da taj put iznađemo. Međugorski župnik fra Zvonimir Pavičić održao je katehezu na temu euharistije. Evo, govorio sam upravo o euharistiji, o svetoj misi. Drago mi je kad mogu podijeliti s vjernicima to iskustvo euharistije i možda pojasniti neke stvari, jer evo, kao svećenik uvijek imam upita baš o svetoj misi. Što činiti, kako činiti, što znače određeni trenuci, određeni obredi, geste u liturgiji. Onda mi je uvijek drago kad mogu, nadam se, kad mogu nešto pojasniti. I osjećam zahvalnost Bogu što sam ovdje, što sam mogao to podijeliti s njima. Misno slavlje kao krunu prvog dana Mladi festa predstavio je sisački biskup Vlado Košić, a uslijedila je pobožnost križnog puta za koji su razmatranja napisali hrvatski branitelji i članovi njihovih obitelji, među kojima i umirovljeni nadporučnik Josip Gavranović, koji je progovorio o snazi krunice u vremenu Domovinskog rata. Kad sam izvlačio tog jednog teškog ranjenog pripadnika, pod teškom neprijateljskom paljbom na leđima sam ga nosio sam, dovu sam ga do sitete, hvala Bogu, život mu je spašen. I osjetim da nemam krunice, da mi je vjerojatno pukla, naravno. I dan opet u cik zore prije samog napada ja sam se šuljao bez dozvole zapovjednika nadređenoga i puzao i našao krunicu koja se na jednom mjestu pokidala, spojio je i stavio je oko vrata. I nakon par dana oslobodili smo ogromno područje, dobili smo slobodno 4-5 dana, hotel Belvedere u Dubrovnik. I u posjetu mi dođe Marijansko mreža, petrinjski svećenik. I vidi mene u hodniku, imao sam onda oznaku dužnosti, jer nije bilo činova, bilo se oznaku dužnosti, zapovjednik voda sam bio, moj Gavro velika, vidim tebe, s krunicom oko vrata, u ovoj hrvatskoj uniformi, znam da nikada Hrvatska ovaj pravi rat izgubiti neće. I to mi je dalo još veću nadu i vjeru da možemo samo s dragim Bogom i s njegovom i vjeru u njega da ćemo uspjeti, i tako je bilo. I tu sam krunicu do kraja rata nosio, radosno i sretno kod svog rata. I među svim odličima i ordenjima, imam ih dosta, jer sam bio 12 godina pripadnik gardijske brigade,
krunicu čuvam kao najvrijedniji i najveći eksponat od svih tih stvari i ona mi je značila sve. Himnu Petog Mladifesta Hrvatska pod nazivom Vodi nas otpjevala je Paula Marijanović sa svojim bendom Marijine Legije Kraljica od Sabe. Zanimljivo, tekst pjesme napisala je Paulina sestra Dolores, a glazbu njihov brat Bruno. Ne mogu zapravo riječima opisati osjećaj jer u Međugorju sam svake godine već 15 godina, baš na Mladifestu. I tamo je osjećaj isto neopisiv, ali ovdje ovo je naše djelo, gospodno djelo isto. I nekako ono, to proživljavamo još jače jer smo, dajemo sve svoje i vrijeme i obitelj i sve za ovo. Tako da, ne znam, teško mi je govoriti sad i riječima iskazati kako se sad trenutno osjećam. Uz spomenuti bend, trodnevni susret pjesmom animira i zbor mladih Marijine Legije. Pa je, bile su to zaista intenzivne pripreme. Ljudi su se odricali ono, svog slobodnog vremena, poslije posla, škole, faksa, svi su letjeli na probe, kao i svirači. Tako, trudili smo se ono, par mjeseci, jednom tjedno ili češće, nalaziti kako bi prošli cijeli repertoar pjesama i u dogovoru slagali raspored za ovaj prekrasan program. Smatram da je Mladifest jedna jedinstvena prigoda u našoj biskupiji, da se mladi ljudi širom biskupije i čak iz drugih biskupija okupe na jednom mjestu, poslušaju određeni kvalitetni sadržaj, duhovno se obogate i naravno tako obogaćeni krenu nazad u život. Peti Mladifest Hrvatska završava u nedjelju navečer, a sudeći po atmosferi koja nas je ondje zatekla, velika će djela činiti gospodin preko ovih mladih ljudi i po povratku njihovim domovima i župama.